znači što očekivati evo od ovih zakonskih izmjena po obnove, uskoro bi trebalo biti u Saboru, spremni ponovno podržati ako budu dobre zakonske izmjene? Mislim, mi moramo vidjeti na kojem, kako će to točno izgledati. Dakle, mi smo evo i prekjučer imali presicu gdje smo zapravo jasno izložili 10 točaka koje su po nama ključne da se promijene da bi se zapravo obnova otkočila kako je zakočena. Najveći dio tih točaka mi smo govorili još od 2020, još od prije banijskog potresa. Počevši od toga da treba biti jedna ustanova, preko toga da se treba poticati samoobnova, odnosno da se obnova mora diverzificirati, preko toga da se građanima moraju osigurati kreditne linije preko HBOR-a da krenu u samoobnovu, preko toga da se ne smije dozvoliti da se čeka odluka nekog nadležnog tijela prije nego što se krene u samoobnovu, odnosno da se mora pustiti ljude da obnavljaju, a odluka će stići u samom procesu, preko toga da treba ljude educirati i o mogućnosti izgradnje montažnih kuća koje su energetski učinkovite, protupotresne sigurne, preko toga da se mora ići u blokovsku obnovu, preko toga da se ne smije dozvoliti da jedan stanar ili nekoliko stanara u zgradi priječi konstrukcijsku obnovu jer je ona plaćena, trebala bi biti plaćena od javnog novca i također u pitanju je zapravo sigurnosna stvar, a ne samo stvar, dakle, vlasništva u tom smislu, preko toga da se mora omogućiti građevinskom sektoru da sudjeluje na adekvatni način nego što je to sada, dakle od toga da se mora povezati i sa drugim državama ako nemamo dovoljno operative, to je isto na vladi, odnosno na diplomatskim predstavništvima, odnosno na našoj gospodarskoj komori koja bi se trebala povezati sa stranima, do toga da bi se tvrtke koje sudjeluju u obnovi trebale na neki način gratificirati, dobiti neke dodatne bodove recimo za neke druge javne natječaje, do toga da treba ići u dinamičku javnu obnovu i tako dalje, javnu nabavu i tako dalje. Što se tiče samog ministra Bačića koji je jučer izglasan, on je neke od tih stvari, dakle koje ponavljamo već evo sad će biti 3 godine, spomenuo da isto vidi kao problem i da u tom smislu će ići izmjene zakona, vidjeti ćemo. Ono što je naravno sporno je to da su se oni toga sjetili sada nakon 3 godine, što jasno govori o tome koliko je premijeru Plenkoviću obnova bila prioritet, a vrijeme kada se počinje baviti obnovom nevjerovatno dobro korelira sa vremenom predizborne kampanje koja je vrlo blizu. Apropo obnove, zanima me jedna stvar.